Dobro jutro, miljonski auditoriju. Burno je, oko 6:30 je na zapadnoj sam splitskoj obali i došao sam s namjerom pokušati parirati Zadrani. Oni su se pametno lijepo sitili, napravili bombulje, gori, svira. Mi smo se pametno sitili u kojoj buraku. Nakon što more pliva. Nakon što protegne se ziva, mora pliva. Ja sam malo zasramila, zastidila, malo je neugodno. Ali doći joj, čut ćete. Prekrasna Aci Marina i uvijek prekrasan pogled na bilo što što se nalazi u toj. Nije bitno li kajić vrijedan 3000 kuna ili jahta 3 milijuna eura, uvijek je lijepo vidjeti plovilo, a čak i vjetar. Idem k buri, nigdje mi se ne žuri, nadam se da ću se prema njoj ponašati kao svakoj